Ono što bih rekao kao osnovu osobnu iskaznicu izbora, za ove izbore bit će tiskano 2.921.900 glasačkih listića. Cijena jednog glasačkog listića je 15 centa, sve skupa glasački listić je 438.000 eura. Glasački listić je, kao što vidite ovdje, veličine 4 puta A4. Dimenzije su iste kao i na izborima za Hrvatski sabor. Jedno je, naravno, ovdje je 300 kandidata, 25 lista, 23 stranačke i 2 liste grupe birača. Osim glasačkih listića, ovdje se tiskaju zapisnici i prijepisi zapisnika, njih ima oko 35.000, cijena je oko 19.000 eura. Tiskaju se oglasi za sva biračka mjesta, njih je oko 6.700. I na kraju glasačke kutije, bit će ih negdje oko 9.500. Uglavnom su to velike glasačke kutije, njih je oko 80%, manjih je 20%, njihova cijena je 69.000 eura. Sve ukupno bit će potrošeno oko 80 tona papira. Što se tiče same dinamike dostave izbornog materijala prema izbornim povjerenstvima i biračkim mjestima, distribucija kreće u petak i to kao i uvijek prvo prema Ministarstvu vanjskih i europskih poslova. S obzirom da moramo krenuti prema udaljenim destinacijama, to su Sjeverna i Južna Amerika, Australija i onda sve bliže prema europskim zemljama gdje se održavaju glasanja. A idući tjedan počinje distribucija ovog izbornog materijala prema prvo neudaljenim županijama, to su nam Dubrovačko-neretvanska i Splitsko-dalmatinska, naravno s druge strane su nam Vukovarsko-srijemska i Osječko-baranjska, i sve bi trebalo biti u izbornim povjerenstvima najkasnije do 3. lipnja, a onda se to distribuira na biračka mjesta i sve mora biti spremno kao uvijek dan prije izbora, s obzirom da su izbori ove godine 9. lipnja, znači sve mora biti na svojim biračkim mjestima najkasnije 8. lipnja.